Prošlost grada Zagreba. Na južnim obroncima Medvednice smjestio se Stari Zagreb. Nastao je spajanjem dvaju naselja koja su se nalazila na susjednim brežuljcima. U Gradecu su živjeli građani koji su se bavili obrtom i trgovinom. U naselju Kaptol živjeli su svećenici. Naselja Gradec i Kaptol dijelio je potok Medveščak. Grič ili Gradec. Na brdu Griču nastao je gradić Gradec. Gradile su se drvene kućice. Ulice su bile uske i prljave. Često su izbijali požari. Vladale su zarazne bolesti, a grad nije bio siguran od neprijatelja. Kaptol je bilo svećeničko naselje. Mađarski kralj Ladislav odlučio osnovati biskupiju. Naredio je gradnju crkve. Time je želio ojačati svoju vlast u ovom dijelu sjeverne Hrvatske. Tada je poslao i biskupa koji će upravljati tom crkvom. U to vrijeme pljačke su bile česte. Posebno opasni bili su Tatari, nemilosrdni ratnici i pljačkaši. U jednom pohodu odlučili su opljačkati i hrvatsko-ugarskog kralja Belu IV. Bježeći od Tatara, sakrio se u Gradec. Gradec imao slabe zidine i slabo naoružanu vojsku i nisu mogli dugo odoljevati napadima Tatara. Kralj Bela IV. Je morao ponovno bježati. Uspio se spasiti od okrutnih neprijatelja, no Tatari su se osvetili stanovnicima Gradeca, spalili su im kuće i crkvu, te opljačkali sve do čega su mogli doći. Stanovnici su spas našli u gustoj šumi Medvednice. Nakon odlaska Tatara, stanovnici su se vratili na svoja spaljena ognjišta. Ponovno su počeli graditi kuće i crkve. Kralj Bela IV. Se odlučio vratiti. Kad je vidio što su Tatari učinili Gradecu i stanovnicima, zahvalio im se na pomoći i odlučio ih nagraditi. Napisao je važan dokument, ispravu sa zlatnim pečatom, zlatnu bulu. To je bilo 1242. godine. Tim dokumentom proglasio je Gradec slobodnim kraljevskim gradom. Zlatnom bulom grad je dobio određene povlastice, ali i dužnosti. Povlastice su bile: postaje slobodan kraljevski grad, dobiva zemljište od Medvednice do Save, bira suca koji upravlja gradom i može održavati sajmove. Dužnosti: građani moraju grad opasati zidinama u svom trošku. Grad mora dati kralju godišnje 10 naoružanih vojnika. Kad kralj dođe u Gradec, njegovi stanovnici mu moraju dati 12 pečenih volova, 1000 hljebova ili kruhova i 4 bačve vina. Obnova Gradeca i Kaptola je trajala godinama. Građani Gradeca sagradili su kamene zidine oko grada. Sagradili su 4 ulaza, vrata s kulama. Kamenita vrata na istoku, mesnička vrata na zapadu, nova vrata na sjeveru s popovim tornjem, te poljska vrata ili dverca na jugu s kulom Lotrščak. Do danas su sačuvana kamenita vrata, kula Lotrščak i popov toranj, kao i ostaci zidina. Gradec se širi i povećava jer je postao slobodan kraljevski grad koji može održavati sajmove i gradi zidine koje mu daju veću sigurnost. Građani grade crkvu Svetog Marka. Iz okolnih krajeva doseljavaju se obrtnici i trgovci. Sajmovi su se održavali na trgu ispred crkve. Najčešća obrtnička zanimanja su bili mesari, lončari, kovači i zlatari. Prva udruženja obrtnika nazivala su se bratinstva. U 15. stoljeću osnivaju se cehovi. To su bila udruženja obrtnika iste ili srodne struke. Cehovi su imali zadatak da unapređuju i štite interese obrtnika. Unutar ceha odvijala se i stručna izobrazba budućeg majstora. Tako su osnovani cehovi krojača, cehovi kovača, cehovi zlatara, cehovi krznara. Svaki ceh je imao ceh meštra, on je nadzirao članove ceha, cehovsku škrinju, gdje su se čuvale isprave, cehovske knjige, novac, pečatnjak, cehovsku zastavu te cehovska pravila.
u kojoj su bila navedena plaća, radno vrijeme, posebni propisi. Razvijala se i trgovina. Trgovci su se razlikovali prema robi koju su prodavali. Zlatari su trgovci zlatom i zlatnim predmetima. Mesari su trgovci mesom. U njihovim trgovinama mogla se kupiti samo jedna vrsta proizvoda. Trgovci koji su prodavali različitu vrstu robe nazivali su se štacunari ili kramari. Takve trgovine mješovitom robom ljudi su zvali štacuni. Ispravnost i svježinu robe svakodnevno je provjeravao tržni inspektor kojeg je imenovao gradski sudac. Svaka prijevara od strane trgovca bi se kažnjavala. Sukobi Gradeca i Kaptola. Uzroci čestih sukoba između građana Gradeca i svećenika s Kaptola bili su želja za vlašću i bogatstvom. Kaptol je skupljao dio zarade sa sajmova. Svakodnevno su se susretali na pisanom mostu iznad potoka Medveščak. Na potoku koji je dijelio Gradec i Kaptol bilo je puno mlinova i jedni i drugi su tvrdili da pripadaju njima. Sukobi su bili vrlo česti i jako krvavi. Nakon jedne takve bitke pisani most je bio sav u krvi stanovnika Gradeca i Kaptola. U znak sjećanja na te događaje, ljudi su taj most nazvali Krvavi most. Potok je krajem 19. stoljeća prekriven i danas je Krvavi most kratka ulica koja povezuje Radićevu i Tkalčićevu ulicu. U 15. stoljeću prijeti opasnost od Turaka. Turska vojska je pljačkala naselja oko Gradeca i Kaptola. Turci nikad nisu osvojili utvrđeni Gradec i utvrđeni Kaptol. Najvažniju ulogu u obrani imao je grički top na kuli Lotrščak. Krajem 16. stoljeća popušta opasnost od napada Turaka. Povećava se broj stanovnika na Gradecu i Kaptolu. Na Gradecu se grade raskošne palače i javne ustanove. 1557. godine Zagreb se prvi puta spominje kao glavni grad. Sve više jačaju bogate plemićke obitelji i feudalci, koji iskorištavaju siromašne seljake koje nazivamo kmetovima, koji rade za njih. Sav prihod je pripadao feudalcima. Dolazi do pobune seljaka. 1573. godine dolazi do najveće pobune kmetova, seljačke bune koju predvodi Matija Gubec. Buna je ugušena, a Matija Gubec je pogubljen na Markovom trgu. Život u starim gradovima bio je podređen njegovim vlasnicima. Oko samog dvorca bile su izgrađene pomoćne stambene građevine u kojem su živjeli konjušari, kuhari, sluge koje su služile vlasnicima. U okolici Zagreba postoje sačuvani porušeni stari gradovi, kao što je Veliki Tabor, Medvedgrad ili Samoborgrad. U 19. stoljeću, 1850. godine, ujedinjuju se naselja Gradec i Kaptol u jedinstveni grad Zagreb. Grad se naglo razvija zbog ujedinjenja Gradeca i Kaptola, kao i zbog tehničkih dostignuća, kao što su rasvjeta, vodovod, pojava željeznica. Pogledajmo važne događaje kroz godine, odnosno stoljeća. 1134. godine prvi put se u pisanom dokumentu spominje ime Zagreb. 1242. godine kralj Bela IV. Izdaje zlatnu bulu. 1250. godine biskup Filip izgradio je Medvedgrad. 1396. godine desio se sukob na Krvavom mostu. 1573. godine kmetovi protiv feudalaca podižu ustanak, seljačku bunu. 1669. godine osnovano je sveučilište u Zagrebu. 1776. godine Zagreb postaje glavni grad Hrvatske. 1835. godine izdane su prve novine na hrvatskom jeziku. 1840. godine izvedena je prva kazališna predstava na hrvatskom jeziku, Juran i Sofija. 1850. godine Gradec i Kaptol postao jedinstveni grad Zagreb. 1880. godine dogodio se snažan potres u Zagrebu.